Glavna tema na obvezničkim tržištima u svibnju bila je održivost više inflacije, odnosno da li se radi o prolaznom skoku ili će ostati na višim razinama dulje vrijeme. Podatak za travanj bio je iznad očekivanja, čak ako se uzme u obzir i prošlogodišnja niska baza te otvaranje ekonomija. Kako bi dobili jasniju sliku, i dalje će se budno pratiti pokazatelji nezaposlenosti kao i informacije o eventualnoj nestašici te cijenama sirovina kako bi procijenili utjecaj na inflaciju. Američki Fed i Europska središnja banka nisu pokazale zabrinutost oko visine inflacije, te ne namjeravaju tako skoro podizati kamatne stope. Fed osim više inflacije želi vidjeti oporavak nezaposlenosti, dok je u Europi inflacija dalje na nižim razinama od ciljane. Ipak, zamjetan je početak razilaženja u intenzitetu monetarnih politika. U Americi se počelo spominjati smanjenje otkupa državnih obveznica, dok se u Europi za sada ne spominje ikakva promjena, što je pozitivno za cijene obveznica. U proteklom mjesecu iznenadio smjer kretanja obveznica s obje strane Atlantika. Iako se očekivalo da će cijene američkih državnih obveznica nakon objave inflacije bilježiti pad, to se nije dogodilo. Viši prinosi američkih obveznica privukli su investitore, prije svega japanske i kineske, dok su investitori u europske obveznice bile pod utjecajem neizvjesnosti oko dinamike otkupa od strane Europske centralne banke. Prinos fonda Intercapital Global Bond je u svibnju ostao gotovo nepromijenjen. Obveznice SI regije i najrazvijenijih država eurozone su bile u padu, dok su rast bilježile obveznice periferije eurozone. Pozitivan doprinos je došao od aktivnog vođenja valutnih pozicija koje su u proteklom mjesecu jačale. Tijekom mjeseca smo značajno smanjili duraciju, to planiramo nastaviti i u idućem periodu.